51 nagrada, 51 gledatelj će osvojiti neke bonuse, nagrade, dolariće i tako dalje, a sve jedan gledatelj će dobiti 0% buy fee, 0% sell fee, znači jedna vrhunska opcija. Ja sam sa čaja prešao na kavu, tako da znači da se malo oporavljam, bilo je malo manje videa ovih dana, bio je manji intenzitet jer sam bio bolestan, tako da se ispričavam svima. Mislim, glupo uopće što se moraš nekom ispričavati jer si bio bolestan i još uvijek jesi, međutim ljudi su se navikli na malo više sadržaja, tako da daćemo puno više od sebe svakako. I naravno velika najava za projekt Kripto teme, širimo se sa YouTube-a, ovaj tjedan pokrećemo i portal, pokrećemo veliki news kanal Kripto teme, spremni smo na 99,99% i vjerujte mi, biti će to stranica koja će biti vaša svakodnevna stanica u ovom kripto svijetu i ponosan sam da smo završili, da uskoro krećemo, tako da svakako stay tuned, što se kaže. A mi sada idemo, zašto ovo želim s vama podijeliti? Zato jer akcija je bila predviđena na 7 dana, ljudi, međutim zbog bolesti, zbog svega, spomenuo sam čisto nešto ljudima samo u streamu, međutim mislim da vi drugi i ne znate, znači mjenjačnica MEXC svima vama koji imate, pazite, i vi koji imate i vi koji nemate, možete participirati, imate još 2 dana i 16 sati rok, link vam stavljam ispod, imate 0% za sve vaše kupovine fee, 0% za sve vaše prodaje fee, 30 vas koji budete i trader, vi koji ste trader, vi koji budete petljali sa futuresima i tako dalje, 30 prvih korisnika imate šansu da osvojite $15 bonusa, a vi svi drugi, 21 korisnik drugi koji budete samo kupovali neke kriptovalute, prodavali, što god inače i radite, vi možete sudjelovati do 2.6. i 21 korisnik će osvojiti na poklon njihove tokene, prvo mjesto, drugo mjesto, treće mjesto, onda od 4. do 10. mjesta i od 11. do 21. Ukupno znači 51 dobitnik na jednoj od top 10 svjetskih mjenjačnica. Znači nije neka brmbla, MEXC, nije neka ono sa margine, negdje tamo mjenjačnica, nego top 10 u svijetu. Tako da ako imate nalog, link za registraciju na ovaj event vam je ispod. A ako nemate nalog, link za registraciju na MEXC vam je ispod. I na MEXC možete kupiti projekte kao što su Hello, projekte koje pratimo ovdje na kanalu, mnoge projekte koji prije nego što se pojave na velikim mjenjačnicama, na Binance-u, na gigantima, prije nego što dožive taj Binance efekt, Coinbase efekt, prije nego što im cijene eksplodiraju gore, mnogi znači imaju priliku kupovati na nekim drugim mjenjačnicama kad se pojave ranije, a MEXC je baš jedna od takvih mjenjačnica. Tako da svakako, čak i ako ne želite sudjelovati u ovim nagradama, u svemu, ako želite napraviti nalog na MEXC, link vam je dolje, a ja idem malo uzeti propolisa i vidimo se u idućem videu. Hvala vam lijepo.